Bog bene, jesi li gladan? O da, toliko sam gladan da bih mogao pojesti cijelu kravu. Sada ću odabrati što želim da vidimo što je na jelovniku. Medena žele, nikad ovo nisam probao prije. Oh, wow, sjajan izbor, Bene. Počnimo. O da, napravit ću medenu žele s čokoladnim hrskavim kuglicama. Vrlo su ukusne. Pogledaj to, imam ga u mliječnoj, bijeloj i tamnoj čokoladi. Super, probajmo s bijelom čokoladom. Ukusno. Sve zdjelice su vrlo ukusne. Ukusno. Sada imam sjajnu ideju kako mogu staviti zdjelice u bocu. Bit će jako zabavno. Da, pustit ću zdjelice nisto bogan. Biće jako zabavno, samo pogledaj kako super padaju ravno u bocu. Haha, to je tako smiješno. Moram napuniti cijelu bocu čokoladnim zdjelicama. Uspjelo je. O, dobro obavljeno, draga. Pa, odlučila sam napraviti žele s limunima. Oni su tako osvježavajući. Puno limuna. Samo pogledaj kako je limun svijetao i svjež. Ne mogu odoljeti. Ipak su previše kiseli. U redu. Šefe, što radiš? Pa, naravno, imam najbriljantniju ideju. Imat ću žele s marmeladama. Imam velike marmeladne medvjediće i laganim pokretom marmeladni medvjedići završe u boci. Gledaj, to je to. Sada stavljamo glavu marmeladnog medvjedića na vrh. Marmelada je tako ukusna i mekana. Sada trebam med. Prelijemo med preko svih marmeladnih medvjedića. Puno meda da bude ukusnije. Ben će sigurno cijeniti ideju. On voli marmeladu. Upravo tako, skoro gotovo. Donio sam svoj domaći med. Ben ga jako voli. Osobno se brinem o svakoj pčeli u pčelinjaku kako bih na kraju dobio savršen med. Chloe, što si smislila? Wow, to je ukusno, bako, ali i ja želim napraviti sebi super žele s medom. Zato ću iscijediti med iz sača. Uzeo sam ga iz bakinog pčelinjaka. Biće ukusno. Stavi malo sača u staklenku. Također su jako ukusni. Chloe, što radiš? Med? Pa, gotova sam. Zatvorila sam bocu, uspjelo je. Sada trebam sve zamrznuti kako bi žele bio primamljiv, iscijediti ga i rastegnuti. Više zamrzavanja. Sada mi ne treba sprej. Bok, hej, zašto ga ne mogu baciti? O, ne, zamrznuto je za moju ruku. Oprosti, bako. Pa, što je to? O, ne, baka je smrznuta. Kako se to dogodilo? Moram pokušati dotaknuti je. Ali ne golim rukama. Pa, odmrznut će se u nekom trenutku. U redu, u međuvremenu, moj žele je spreman. Pa, kuhar je spreman. Baka je također spremna. A čak se i Chloe snašla sa zadatkom. Ostaje još samo kušanje. Ben, probaj uskoro. Wow, kako je cool! Imam 3 cijele medene želea, ali 1 s limunom. Fuj! A ovo izgleda neobično. Kakve su to zdjele? Trebali bismo probati. Ukloni poklopac i probaj. Ukusno. Ovo su čokoladne zdjele, ali sve su ruke prekrivene medom. Pa, i to je ukusno. Sada probajmo žele od limunovog meda. Otvori ga. Stisni. Kako kiselo! I tko je samo smislio ideju napraviti medenu žele s limunom? Vrlo kiselo, nemoguće je jesti. Ostaje probati zadnju žele. To je s marmeladnim medvjedićim. Ocijenimo okus. To je tako ukusno. Stvarno mi se sviđa. Definitivno dajem pobjedu šefovoj žele. Da, ti si pobjednik. Naravno, pobjeda je moja. Nije bilo sumnja jer sam profesionalni kuhar. Bok, jesi li spreman vidjeti moje dijelo? Nacrtala sam tortu, a ti moraš skuhati. Hajde! Dobro, sve će biti gotovo. Cijela torta? Sve za tebe, draga moja. To je lako, Sandy. Izrežemo okruglu rupu točno u sredini torte. Stavimo malo čokoladne kreme. Još kreme.
Želim napraviti visoku tortu. Pa, što više kreme i kolača, to bolje. Wow, što je ovo? Tko se usudio to učiniti? Stao si mi na put. O, šefe, ne bi trebao biti tako nervozan. Sav si pocrvenio. Smiri se. Uvađe, dobro. Hajde da probamo. Super, ulijevanje kreme u kalup za tortu. Ostavit ćemo sve ovako. O, nevjerojatno. Malo čokoladne glazure na vrhu. Pa, hajdemo nešto napraviti. Nisam baš najbolji kuhar, ali... Vau! Čokoladne štapiće? To su Poki štapići. Svi ih vole. Super! To je kao torta ježa s očima i ustima. Smiješna torta. Sviđa mi se. Pa, glazura s okusom Skittles-a. Jako je ukusno. Ulijevamo je u rupu u sredini torte. Lijepo. I idemo dalje. O, Maltesers. Volim ih. Tako su lijepi. Stavljam ih oko svoje torte. Oh. Wow! Baka i kuhar imaju odlične kolače. A moj kolač je tako strašan. Sandy će se sigurno uplašiti. O, trebam ideju hitno. Smislio sam nešto. Imam žohara. Počinje operacija žohar. Kako lijepo, gospođice! Bako! O, žohar! Mrzim insekte! O, riješimo ga se! Gotov si! Pa... je li otišla? O, ne! Još je živ! Uništit ću te! Kuhar Zak je uvijek pobjednik! Što se ovdje dogodilo? Oh, ne! Je li ovo za mene? Što se dogodilo? Pokušajmo što imamo. Pa, to je odvratno. Ovo, to je nered. Pa, krema je ukusna, ali kolač je grozan. Barem ovo izgleda kao kolači. Hajdemo probati komad. Wow, stvarno je ukusno. Sviđa mi se. Ova torta pobjeđuje. Da, moj plan je uspio! Pozdrav svima! Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je skuhati nešto ukusno. Možete li to, prijatelji? Na primjer, pitu. Naravno. Da biste napravili odličnu pitu, prvo trebate voditi računa o tijestu. Podijelit ću ga na 3 dijela i dodati slatki sirup od krušaka, jagoda i borovnica na svaki. O, kakav mirisni sirup od krušaka. U redu, razvaljajmo svo tijesto. Dodaj malo čokolade. I od crnoga tijesta napravit ću vrlo ukusnu i slatku pitu u obliku lubenice. U redu, baš tako. Sada stavimo sve u zdjelu. I stavite ga na spavanje. O, baš tako, vidiš. Cool, Bako. Kuhar također ima sjajnu ideju napraviti pitu od višebojnog tijesta. Izgleda vrlo impresivno i cool. Formiramo pletenicu i pržimo tijesto u vrućem ulju kako bi se odmah pretvorilo u prekrasnu krafnu. Upravo tako. Aj! Evo, sada ga možete prepoloviti, baš tako. Stavi malo kreme unutra. I posipaj Savršeno.
Što vidim? Nancy, trebaš li pomoć? Ne, hvala Jeff, u redu sam. Samo miješam tijesto s čokoladama, velike krafne i aparat za vafle. Pa, da vidimo kako ti se sviđaju moji rezultati. Ako ti se čini da su izgorjeli, onda griješiš. To je čokolada. Tako je. Moramo dodati više Od njih. slatkiša. Provjeri. Volim provjeriti bako da to učinim. O, ljepota. Wow, torta od lubenice je gotova. Odrežemo nas primamljivo. Opa, dobar tek, dušo. Wow, koliko ukusnih stvari. Oh, što je ovo? Miriše dobro, ali ne izgleda baš dobro. Oh, oprosti sestro, ne sviđa mi se. Wow! Ova izgleda... Lubenica? Miriše lijepo. I prilično dobro ima okus. Hvala, bako. Oh, wow! Pogledaj ovu krafnu. Izgleda stvarno super i lijepo. Volio bih je uskoro probati. To je sjajno. Kuvar je pobjedio. Da, milost, milost. I što je tamo? O, pa to je ono što želim jesti. Ukusnu tortu. Wow, pokušat ću. Hej, ovo boli. Da, nema problema. Uzmemo kalup kvadratnog oblika. Izrežemo biskvit i uklonimo više. Uhvatila sam još jedan trokut. Baš tako. I ovdje također. Što je to? O, idemo. Hajde. Dobar posao, Patty, skoro smo na cilju. Tamo? Prekrasno. Da, hvala, bako. U redu. Sada imam i kvadratni oblik. I imam super bubu. Možeš li mi pomoć? U redu. Što trebam učiniti? Pa, mislim da će to ispasti prilično lijepo. U redu, zarolajmo to. Još malo. I gotovo je. Vidiš? Fina torta kuća. Kako ti se sviđa? Je li spremno? Kako je to smiješno. Uzet ću orašasti preljev ovdje i izliti debeli sloj preko svega. O, da. Završeno. Ne. Ovo će se koristiti. Sjajno. Pažljivo s tvojim tornjem od vafla. O, oprosti, bako, ali možeš ga držati tako neko vrijeme. Ukrašavam tortus. Ovi vafle. O, bit će prekrasno. Pogledaj to, zar ne? Ne mogu više izdržati. Što se događa? Oh, kakve gluposti, bako. Možeš li sada držati moju čokoladnu kulu? Što? Ljudi, iskorištavate me ovdje. Prestanite. Pa, samo na neko vrijeme, bako. I ja trebam ukrasiti svoju kuću. Ali čokoladom, ne vaflima. O da, ovo je savršeno. U redu, bako. Vidiš? Da, ali moj je bolji. Ne, to nije... Siguran sam da je moje. Ne mogu više stati. Ups. Što si napravio? Bilo je gej. O, ne, mi smo... Rivali za dobro. Kladim se da nemaš Kit Kat čokoladu u tvom dimnjaku. Pa, nemam, ali ću imat. Od tekućeg Huba Buba. Ne brinite, ljudi. U redu. Što se opet događa? Prestani. Ti si... Izluđuje me. Gotov sam. Trebam napraviti tortu također. Evo lubenice. Neka je sada nasjeckam.
gotova. Sada trebam ukrasiti sve korom i dodat malo grožđa. Ovo je zdravi izbor za tortu. Više bobica i voća. Hvala što gledate. Ovo je savršeno i ne samo kuća, već i dvorište. Vidiš, gotovi smo, Dušo. Wow, ima toliko različitih kolača. Pogledaj onaj tamo. Od lubenice je. O, i vafli. Neka probam ovaj prvo. Toliko čokolade unutra. Ovo je uzbudljivo. Ukusno. Tako dobro. U redu, da probam ovaj. S huba bubom. Wow. Tako cool. Hvala, Seko. A sada ovo remek dijelo od lubenice. Wow. Tako lijepo i sočno. Sviđa mi se. Ima grožđa u vrtu. Wow. Tako osvježavajuće. Pa, ova kombinacija je pobjednička. Vidiš? Rekao sam ti. Zdravo pobjeđuje najbolje.